Ove godine u Bosni i Hercegovini u prvih 8 mjeseci pronađene su 3 masovne grobnice. Na Rogoju je iz masovne grobnice ekshumirano 5, a u Goraždu 3 žrtve. Iz jame Golubnjača koja se nalazi na području Drvara ekshumirano je 18 žrtava. No postoji problem s kojim se istražitelji Instituta za nestale osobe u našoj zemlji susreću i koji zadaju ogromne probleme. Naime, sve informacije koje zaprime moraju provjeriti na terenu, a ove godine su provjerili više od 900 puta različite lokacije i većina informacija koje su dobili pokazala se neistinitom. Procentualno samo 8% informacija na terenu pokaže se kao tačno. Sadržaj prijava o potencijalnim lokacijama grobnica u nekim slučajevima je istinit, nekada je djelimično istinit, a nekada neistinit i lažan. Neistinite prijave imaju neistinit sadržaj, ali prijavitelj toga uglavnom nije svjestan jer misli da ono što prijavljuje je istina. Kod lažnih prijava sadržaj je svjesno i namjerno neistinit. Nažalost, sve prijave moraju se provjeriti na terenu, jer ukoliko se pokaže da su navodi tačni, timovi Instituta za nestale osobe dolaze do novih saznanja. Netačne informacije troše vrijeme i sredstva Instituta za nestale osobe BiH te utiču na porodice koje očekuju da će pronaći posmrtne ostatke svojih članova. No bilo kako bilo, istražitelji instituta će ipak provjeriti svaki navod i bilo koju informaciju o lokacijama grobnica kako bi pomogli preživjelima da saznaju sudbinu svojih nestalih članova porodica. Inače, kako ističu u institutu, do danas je pronađeno 25.500 posmrtnih ostataka. Od tog broja 23.500 osoba identificirano i predato porodicama. 2.000 osoba još uvijek nisu identificirane i njihovi posmrtni ostaci nalaze se u 12 objekata na području cijele Bosne i Hercegovine. Još uvijek se traga za 7.175 nestalih osoba. U Bosni i Hercegovini je u protekle 2 decenije otkriveno 750 masovnih grobnica, a mnogi od njih su sekundarnog karaktera.